što želite s time postići? Možemo. Dakle, kao prvo, kratki podsjetnik na ustroj i strukturu sigurnosno-obavještajnih službi i zajednica u Republici Hrvatskoj. Člankom 1 Zakona o sigurnosno-obavještajnom sustavu definirana je pozicija Ureda vijeća za nacionalnu sigurnost. Istim zakonom reguliran je i Savjet za koordinaciju sigurnosno-obavještajnih službi. Zakonom o domovinskoj sigurnosti člankom 9 točkom 10 regulirano je djelovanje i sastav koordinacije za domovinsku sigurnost. Kao preduvjet i priprema sadržaja rasprava i odluka i zaključaka koje bi se donijele na Vijeću za nacionalnu sigurnost, Vlada Republike Hrvatske danas će donijeti zaključak kojim se obvezuje koordinacija za sustav domovinske sigurnosti sa svim sastavnicama provesti analizu stanja, rizika i ugroza i predložiti Vladi mjere koje bi se raspravljale na Vijeću za nacionalnu sigurnost.